iz Francuske su se vratili s prvom hrvatskom medaljom s prvenstva s broncom prije 4 godine, srebra iz Rusije i danas treća medalja sa 6. svjetskog prvenstva. Čekaju ovaj trenutak. Čekaju da ovi naši fantastični momci dođu na pozornicu da vide ko ih je gledao svo ovo vrijeme, ko ih je pratio, ko je navijao i ko je vrištao. A kako smo vrištali! Kako smo bili veseli! Koliko smo sretnih što ih sada vidimo. Ovdje nitko! Nije normalan! Skači! Nije normalan! Skači! Nije normalan! Skači! Ovdje nitko! Nije normalan! A ne! Nije normalan! Ne, ne! Nije normalan! Ne, nije! Ovdje nitko! Nije normalan! Nije nitko! Nije normalan! A ne! Nije normalan! A ne! Ovdje nitko! Nije normalan! Nije normalan! Skači! Nije normalan! Ovdje nitko nije normalan, nije normalan, nije normalan. Dajte da čujemo urlik koji će se oriti do Katara! Bijelo-crvena! Tvoja Hrvatska, na dresu svijet tebe, da ja volim te, igrajte za nju. Našu voljenu, nek jače kuca to, srce vatreno, bijelo crveno. Najlakše je, kad pitaju me, kolika i kako ja nju volim, ako samo jedna riječ bi bila to. Moja! Neopisivo. I najlakše je, kad pitaju me, koliko i kako ja nju volim. Ako samo jedna riječ bi bila to, neopisivo, to moja domovina, moja domovina, ima snagu zlatnog žita, ima oči boj mora, moja zemlja Hrvatska. Ove ekipe ovdje. Na trgu, na ilici, skroz do aerodroma.
ekranima, uz radio stanice, evo jedan urlik za sve koji prate ovo! Hrvatska danas diše kao jedno, danas čujem! To! Bjelo crvena! Ovo Hrvatska, na presu svijete me, da ja volim te. Igrajte za nju, našu voljenu, nek jače kuca to, srce vatreno. Koga čekamo da dođe na stage? Šampione! Hrvatska, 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 nije. Hop, idi ova neće eksplodirati. Mi Hrvati! Mi Hrvati! Neka bude buka! Mi Hrvati! Buka! I evo ih, spremni su! Zaplješite! Buka, prvi na stage! Stižu tim menadžerice Iva Olivari, lečnici, fizioterapeuti, ekonomi i logističko osoblje, na čelu s predsjednikom Hrvatskog nogometnog saveza Marijanom Kustićem, koji su omogućili našim igračima da osvoje pomoćni treneri, a njihova imena dobro znate od prije 4 ili više godina. Dajte pljesak Ivica Olić, Vedran Čorluka, Marijan Mandžukić, Marijan Mrvić, Dražen Ladić, Luka Milanović, Marin Dadić, Mark Rošon i tehnički direktor Stipe Pletikosa. Ajmo još veliki pljesak za ove krasne, vrijedne ljude koji su već na pozornici, koji su bili uz naše igrače svake sekunde i zaslužili ovu medalju. Da vas čujemo! Ovdje niko! Čovjek koji je zaslužan da stoji sa zastavom na početku busa. Domagoj! Mika! Ide! Da ja! Dobro! Pa nakon njega Josip Stanišić! Stiže Martin Erlić! Josip Šuta! To su, dame i gospode, bili brončani branici! I
svi red. Prvi stiže Mata! Kolači! Nakon njega čovjek koji trči više od Foresta Gumpa, ne može ga nadtrčati nitko. On je Marcelo! Proslijedili smo loptu genijalcu Ivan Perišić. Dajte vrisak za Perišića. Stiže Andrej Kramarić. Pa nakon Kramarića Bruno jedan igrač, još samo jedan, ali možda prvi među jednakima, kapetan Hrvatske nogometne reprezentacije Luka Modrić. Luka Modrić, dajte veliki uzvik za Luku. Svi su na pozornici! Svi su na pozornici! Vratili su se iz Katara da čujemo najveći pljesak i najjači urlik za sve njih! Neka čuje cijeli svijet kako slavi Hrvatska svoju treću medalju! Dečki su u Kataru slušali pjesmu koja sada slijedi, dame i gospodo, uživo! Mi smo je slušali preko televizije i zbog nje smo bili ponosni, imali smo suze u oku svaki put i govorili smo hvala momci. Sada ćemo reći hvala momci i reći ćemo vam dobrodošli kući uz klapu Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj. Na srcu. Dobroveče Hrvatska. Vidiš da te vole, pričaj! Hvala vam što ste došli u ovakvom prevelikom broju i svako vam čast na svemu. Ne znam što da vam kažem. Nije dobro! Nije dobro!
pobedu. Marcelo! Bravo! Slobodan si, vrati se u liniju. Imamo još jednog pjevača koji samo želi... Opa! Brani kako znaš i umiješ. Iskreno, ja ne bih pjevao, ali ovom prilikom bih se samo htio zahvaliti svima vama ovdje prisutnima. Puno vas volimo i... Nadam se da ste me čuli. Sve vas puno volimo i... Uživajmo! Bravo, bravo! 20 godina, kakav lik! Joško! Jao, budućnost, budućnost! A mislim da nam je malo vrijeme da nam se vrati... Lijepo vidjeti ovdje nakon 4 godine, 4,5 godine opet. Hvala vam što ste došli u ovako velikom broju. Htjeli smo vam donijeti zlato, ali nažalost nismo uspjeli, ali mislim da i ovo treće mjesto je velika stvar. Veliko, veliko, a i vaš dolazak ovdje to pokazuje. I htio bih još reći da sam uvjeren da će u budućnosti ova reprezentacija nogometna donijeti zlato u Hrvatsku. I može još jedna od šta je isto prije 4 godine. Samo se sjećate. Samo zovi! Samo vi! Samo zovi! Svi će sokolovi za te život dati! Zovi! Život dati! Hvala! Luka! Modrić! Luka! Modrić! Luka! Modrić! Dobro, obećao je da ova reprezentacija će donijeti zlato, tak da je on na idućem svjetskom prvenstvu sigurno stane! Šefe! Dragi moji! Luka, ostani! Dragi moji, Luka će ostati, nek bude sigurno. Ništa nas ne može zaustaviti. Ni hladno vrijeme, ni zima, vi ste uvijek ovdje. I hvala vam tome... Majstore, Daliću! Ma ne bih ja bio majstor da nije ovih ljudi iza mene. Zato mi dozvolite da u vaše ime, u ime cijele Hrvatske, se zahvalim ovim mladim ljudima iza mene, koji su osvojili u broncu, koji su opet ujedinili Hrvatsku, koji su opet pokazali zajedništvo, poniznost, skromnost, hrabrost, odlučnost, domoljublje i vjeru. I zbog toga
veći! I zbog toga ih je dragi Bog nagradio. Ništa nije slučajno. Bravo! I zato oni su zaslužni i njima sva slava, i njima sva čast. Dečki, ja se jučer njima naklonio i danas ću ponovo ime svih vas. Dečki, moj naklon. Oni to zaslužuju, to naša Hrvatska zaslužuje. I mi smo Livi! Ovo je Hrvatska naših snova, ovo je moja Hrvatska, ovo je Hrvatska kako mora biti uvijek. Jer mi smo to zavrijedili i mi možemo slobodno u svojoj Hrvatskoj reći i zahvaliti se onima koji su je donijeli. Mi živimo u vrijednosti i to je to. Zato, dragi moji ljudi, hvala vam na podršci, na povjerenju hrvatskoj reprezentaciji. Uživajte i za svijet Hrvatska. Hvala vam. Hvala. Zlatko Dalić! Mikrofon je tvoj, reci nam nešto. Livi! Ajmo, Livi! Livi, mi te volimo! Livi, mi te volimo! Livi, mi te volimo! Teško je govoriti o ovoj veličini prije mene koji su prišli, ali hvala vam na svemu. Gurali ste nas prema naprijed, svako nutakli smo mi. Dominik Livaković! Dominik Livaković! Bravo! Pozdrav na svijetu! Hrvatska! Hrvatska! Izlaz svih! Hrvatska! A sada, dame i gospodo, Dejan! Dobro večer, Hrvatska. Dobro večer! Ponavljam Brozovićeve riječi. Jebote koliko nas ima. I evo, molio bi vas, ono što smo prije 4,5 godine isto otpjevali, mislim da ćete se sjećati. Oj, Zagorja! Lijepa li si, Slavonija, zlatna ti si. Veče došlo, srce ponosno, Dalmacija, more moje, jedna duša nas dvoje, pozdrav Liko, Velebita, Liko. Što već oni nisu. Mislim da mi koji smo iz HNL-a tu da najbolje znamo kolika je podjela na sjever i jug, kolika je podjela na Hajduk Dinamo prvenstveno. I ovih mjesec dana svi smo živjeli ko jedno. I mislim da je to najveća nagrada koju mi igrači možemo dobiti.